Bog svima, dragi moji, ja sam Ivana Plehinger, dobro mi došli i u ovu srijedu. Imam nešto što želim podijeliti s vama vezano uz odustajanje. Ustajanje ili odustajanje, evo o čemu se radi. Nikada ne postoji dovoljno opravdan razlog za pomisliti odustajem, život za mene nije lijep. Što bi bilo da majka odluči prestati tiskati prije posljednjeg truda, samo zato što je previše boli. Ostala bi uskraćena za najljepši trenutak u svom životu, u kojem joj plač tek rođenog čeda govori da je sve u redu. Često nam naše suze kažu baš to. Umi lice, najbolje tek dolazi. I dolazi, jeste li spremni? Ovo sam napisala, ima već neko vrijeme, kad mi je palo na pamet kako je nekada tako lako u životu odustati i kako mi je tako teško bilo dok sam rađala moju djecu i što bi bilo da sam odustala usred toga. Dakle, sve mi mame koje smo imale tu stvarno veliku sreću da smo prošle kroz taj proces rađanja, sve mi znamo kako je to i zamisli da si stala, zamisli da se nije dogodila sva ona divota koja se dogodila nakon toga. Zamisli da si stala samo zato što je to teško. Zato vam želim reći, kroz što god da sada prolazite, nema odustajanja nikada. Uvijek i u svemu imajte pogled uprt u nešto što vas veseli. Imajte povjerenje da se sve to događa za naše najveće dobro. Koliko god da nam to sada čini se crno i koliko god da nas sada boli, proći će. Prošlo je već toliko puta, proći će i ovo. Htjela bih čuti od vas šta se s vama događa, kako ste doživjeli ovo što sam vam ispričala. Kad sam to objavila na Facebooku, mame su se javljale sa pričom ono, kako dobra usporedba vezana uz rađanje. Jer ako je to fizički najteže što smo cure odradile u svome životu, znači da zapravo možemo sve, zar ne? Pozdrav svima onima koji se tek spremaju roditi dječicu, pozdrav svima onima koji su mame na sve moguće druge načine, svojim nećacima, ljubimcima, kućnim. Biti mama ne znači samo proći kroz porod, ali ovo je bila jedna onako paralela za nešto najbolnije kroz što sam ja fizički prošla u životu, pa sam zato to predstavila tako. Hvala vam puno, dragi moji, veselim se čuti sve vaše komentare. Želim vam svako dobro i spoznaj da je uvijek samo dobro ispred svih nas. I vidimo se iduću srijedu. Bok svima. Dragi moji, ako vam se svidio ovaj video, stisnite like i dijelite ga onima koje volite. Pretplatite se i na moj kanal, to ne košta ništa naravno. I ajmo se družiti i na drugim društvenim mrežama. Pronađite me i na Instagramu i na Facebooku. A i vidimo se ovdje svaku srijedu. Bok!